Posušje je na putu da postane prepoznatljivo središte obrade kamena. I ove godine otvorena je manifestacija Kamendani. Moramo biti svjesni kako snagu koju zemlja ima, a mi ovdje imamo kamen, treba iskoristiti. Tu sam predstavljen sa jednim dijelom majka i dijete u bijelom kamenu. Posuški kamendani su upravo to, promocije povijesti ispisane na kamenu. Na jednom mjestu vrsni majstori njihova remek djela. Bez ovakve manifestacije jednostavno smo na marginama i sa profesijom, a i sa materijalom koji nam je na raspolaganju. I drugu godinu u organizaciji Turističke zajednice Zapadne Hercegovine svojim motivom i sadržajem manifestacija originalno predstavlja odnos čovjeka i suživota sa ovim prirodnim materijalom. Sve kako bi umjetnička kolonija još više probudila interesa za kiparstvo. Dosta ljudi bi htjelo ili baviti se obradom kamena. Evo, u nas u Posušju kreće kamenoklesarska škola, hvala Bogu, u sklopu projekta ovog kamen prekogranične suradnje. Znači, ono što je Pučišće danas za Hrvatsku, mi se nadamo da će biti Posušje za Bosnu i Hercegovinu. Znači da se prenese njihovo iskustvo ovdje kod nas. Već je se odjeljenje formiralo i odaziv učenika je dosta velik. Znači mi smo optimistični. A umjetnici su svoja iskustva i umijeće prenijeli djelima na kamen koji je vrhunac kiparstva.